Ni u snu nisam očekivao da će se doći u ovoj prigodi. Draga braćo i sestre, iza svih podataka koje smo u medijima ovih dana čitali stoji puno više od pukih informacija. Neizreciva bol obitelji, tisuću nada koje danas pokapamo, more tuge i suza, pokvareni planovi, izgubljena budućnost, stvarno suosjećanje tolikih ljudi, ne samo ovdje u ovim okolnim mjestima, niti samo u Hercegovini, nego puno šire. Svi mi danas ovdje okupljeni osjećamo svoju nemoć. Pokušavamo pronaći riječi koje su sposobne izreći bol. I ostajemo nijemi. Trudimo se ponuditi utjehu roditeljima ovih mladih ljudi i ništa nam ne izlazi s usana. Geste suosjećanja djeluju prazno. Ova patnja je jednostavno prevelika, preteška za obitelji, previše za roditelje. Mija, Marija, Žana, Ivan, Stipe i Mirela i Stjepan, od kojih smo se oprostili jučer, proslavili su Božić s obiteljima. Htjeli su svojom mladenačkom radošću i otvoreni budućnosti dočekati početak jedne nove godine. Međutim, smrt je pokucala na vrata i odnijela ih iz naše sredine. Početak ni jedne godine neće više biti isti. Kao da nam je ovih božićnih dana netko stavio križeve ispred betlehemskih jaslica, i to 8 križeva. I kao da nam u ovom božićnom vremenu ti križevi zamagljuju pogled. Grede križa su toliko velike i ogromne da više ne vidimo ništa od onog radosnog božićnog događaja u štalici. Draga braćo i sestre, svi vi koji ste okupljeni na ovom sprovodu, znam da duboko svi suosjećamo s ovim obiteljima koje su izgubile svoju djecu. I vi poput mene tražite riječi kojima biste izrazili svu bol i patnju. Međutim, umjesto riječi sklopimo ruke, kao što smo to činili ovih dana, i svaki dan recimo Bogu: Bože, pomozi ovim obiteljima u njihovoj boli, ostani s njima.